strogi prema svim sportašicama, jer je veliki uspjeh se neće kvalificirati na olimpijske igre i puno je tu rezultata i truda i želim vam svima čestitati. Nekima je stvarno malo palo do medalja i svakom času. Zajedno. Jednom ogromne čestitke na brončanoj medalji nakon svih ovih osvojenih i svjetskih i evropskih prvenstava. Toliko medalja, velika je glad za medalju na tebi i siguran sam da ovo neće biti tvoja zadnja olimpijska medalja i da te čekaju još one olimpijske medalje sjajne i sjajne. I evropsko prvenstvo, i svjetsko prvenstvo, i olimpijske igre. Tri medalje u jednoj kalendarskoj godini. Ja znam da je, mislim, vjerujem da je sada nakon finala teško, da ste razočarani, ali to je ogroman uspjeh. I trebate biti ponosni na njega, jer ja znam da i Zagreb i cijela Hrvatska nije ponosna na vas.